dakako, autori itekako suosjećaju sa onima koji ih izvode i mislimo na budućnost. Dakle, nama je doista stalo da mladi u Hrvatskoj mogu svirati, mogu vježbati, mogu nastupati, mogu izvoditi, između ostalog i hrvatske autore. Evo, odlučili smo se na jednu akciju koja, ja mislim da je vrlo znakovita, zato što su stvari autori odabrali određene svoje najpopularnije kompozicije i sve tantijeme, sva prava koje su zaradili na tim kompozicijama su odlučili za ovu godinu dati upravo za izgradnju škole u Sisku. Vrlo konkretnih i evo, zahvali smo svim autorima, autoricama koji su se javili, koji su dali svoje skladbe za tu humanitarnu akciju, više od pola milijuna kuna, to je jedna lijepa. Još jednom podsjetim kako pjesme naravno jesu i ohrabrenje i užitak, ali imaju itekako materijalnu vrijednost i nadam se da će i tih pola milijuna kuna. Pa jako mi je drago što smo imali priliku na taj način pomoći i odlučila sam, zapravo sam izabrala pjesmu Bezimen i upravo zato što je to meni bila možda pjesma koja mi je najviše dala snage u životu kad mi je trebalo i bila je možda među prvim nekakvim uspješnijim pjesmama i stvarno s obzirom da sam ja i odrasla i u tamburaškoj školi gdje sam i učila gitaru i nekak putovanja društva, znam koliko je to važno i koliko zapravo ni ne bi vjerojatno bila danas u glazbi da nisam imala taj dio svog mladenačkog života i mislim da je prekrasno što nečim tako naizgled jednostavnim kao napisati pjesmu mogu pridonijeti da i neki drugi mladi ljudi koji će možda biti nova imena jednog dana na sceni imaju to, imaju mogućnosti, instrumente, adekvatnu opremu, prostor i naravno jedni druge. Mislim da je to jako važno. Svaka neka minuta je bitna i mislim da je ovo jako lijepa akcija i da ćemo uživati svi večeras u vladu. U 12. mjesecu prošle godine da je prošla ta najgora i najružnija godina, da je iza nas. Ja ne znam kako vi, ali meni ne izgleda baš tako da smo krenuli negdje na bolje. Sporo se obnavlja. Što ćete vi se dalje s tim, to je vaša stvar, jel? Mi smo svoje napravili. Usprkos ovim teškim vremenima, vjerujte da nas je u stvari ta pandemija sve pogodila. Mi se previše ne želimo, mi volimo glazbu, mi nastupamo, mi sviramo, ako ništa drugo jednim drugima. Međutim, jasno da je teško, dakle, doista je odatle ovaj dar zbilja od srca, dakle, ne dolazi. Sad, još tri dana, ali uvijek jednom stane, znam da čak i guba kiša, kroz vodu i kroz vjetar, svaki korak prijeći, čak i ako se razočaram, čeka nas još puno više, što nam može malo kiša, staneš mi na put. Ajde, možda ću se priviknut, al' takvi kao ti su svuda oko nas i samo pići na sam glas. Dok sviram prilaziš i uvaženo mišljenje mi daš i sve mi objasniš.